Lijepo vas pozdravljam. Dobrodošli u ovaj, možemo reći, poticajni online tečaj Pronađi svoju novu profesiju. Ovaj tečaj je moj dar vama kojega želite primiti, ali ga možete i proslijediti nekome slobodno, zato što je free, besplatan, moj dar. Pa možda može nekome pomoći za koga smatrate da bi mu mogao koristiti. Zašto ne? Slobodno ga podijelite. Hajde da vidimo za koga je ovaj tečaj namijenjen. Namijenjen je vama koji ste izgubili posao, vama kojima prijeti otkaz ili je firma pod stečajem, vama koji ste nezadovoljni s uvjetima rada, radnom okolinom, šefom, situacijom, vama koji želite povišicu ili prelazak na novo radno mjesto čak, znači na novo radno mjesto u poduzeću u kojemu radite, ili to se može. Vama koji želite otvoriti još jedan kanal dotoka novca u vremenima koja dolaze, itekako će biti potrebno, evo već i sad je potrebno. Vama koji želite raditi nešto novo, ali ne znate što bi to bilo dobro za vas. Vama koji imate obrt, ali je sad zatvoren pod lockdown. Vama koji želite raditi za sebe, naročito online. I vama koji jednostavno želite naučiti nešto novo i družiti se s prosperitetnim ljudima. Kakvi su to prosperitetni ljudi? Pa i sama riječ kaže, ljudi koji su nešto proaktivni, koji su okrenuti prema nečemu većemu, boljemu, gledaju ono svjetlije, pozitivnije, gledaju na koji način se to može realizirati. I zanimljivo je da ti ljudi privlače i druge ljude. I onda tako zajedno idu svi zajedno prema boljemu sutra, ne samo sutra, nego već i danas. Ali ovaj tečaj nije namijenjen vama, znači ne morate dalje gledati, znači vama koji ste zadovoljni s poslom, koji ste zadovoljni s plaćom ili općenito sa stanjem koje vas drži u zoni sigurnosti. To znači da nemate potrebu nešto novo učiti, niste spremni izdvojiti dodatno vrijeme, u teškim ste okolnostima i to može biti sigurno i ne možete se trenutno angažirati na promjeni svoga života ili barem nekih kritičnih područja života. Ili eto i primate socijalnu pomoć i plašite se dodatno zarađivati, nešto mijenjati, čak i zaposliti kako ne biste izgubili status osobe koja je pod skrbi države. Vjerovali ili ne, doista toga ima puno, u smislu da doista se ljudi ne žele pokrenuti da ne bi izgubili onaj mali benefit koji dobivaju od države. Njima se to čini velik benefit, ali kad pogledamo ono i dugoročno i kako to sve izgleda, onda ajde, to je sve upitno. Da se predstavim, ajde, nisam rekla tko sam, što sam. Ja sam Rajna Banovac, virtualni asistent, share marketing trener, life coach, specijaliziran za duhovno zdravlje, za osobni razvoj, prosperitet, a isto tako i dotičem i ovaj poslovni dio, pomažem ljudima da zarađuju na određeni način. A isto tako u planu mi je energetska terapija, energetska medicina, jer me to jako, jako zanima od uvijek. Pa sam rekla, idem polako otvarati i taj pravac gdje se mogu steći nova znanja, prenijeti to drugima i pomoći drugima kroz to, a naravno i sebi. Ja sam zapravo bila ista kao i većina drugih. Bila sam prezaposlena, bila sam iscrpljena majka, žena, supruga. Bila sam nesretna veći dio života, nezadovoljna. Nisam imala nikoga ko bi mi pokazao da može više, bolje. Ono što je bilo prosperiteta i svako tijekom života ima neki pomak, nešto se dobro dogodi, to je obično splet slučajnosti ili je to ono intuitivno, spontano, se ponašamo na način da nam se to dogodi to dobro, kao što možemo se ponašati na način da nam se stalno događaju nekakve nevolje. Tako i to, događaju se i dobre stvari, ali nismo svjesni da možemo utjecati na to,
čak ima, kažemo, i znanstvena metoda kako da privučemo u svoj život bolje stvari, ne stvari kao stvari, nego situacije, ljude, pojave. Znači, to je znanstvena metoda i to se učimo. Ja sam mislila da je meni mirovina jedini spas u mom životu. Ne ići na posao, ja sam kućni tip, u svoje vremeno sam uvijek maštala o tome da mogu biti kući sa svojom djecom. Čak sam ulazila u te, možemo reći, rizične situacije kako bi ono na silu to ostvarila. I ta su vremena jednostavno provedena u tom čekanju, u tom stremljenju, u toj nekoj nadi daleke budućnosti, u tom kroz to trpljenje. I situacija se zapravo promijenila, da. Došla sam u mirovinu, međutim od mirovine znamo se, ne može se normalno živjeti. I što najvažnije, zakinuta sam i prosjekom primanja jer sam rodila 4 djece, koristila sam porodiljni dopust i onaj produženi porodiljni dopust. Htjela sam što više, što duže biti sa djecom kod kuće, da budem uz njih kao majka. A najproduktivnije godine rada, znači posla, prošle su za vrijeme rata i onu poratnom razdoblju kada sam koja većina imala plaću jedva 100 maraka. I na koncu imam kaznene penale na iznos mirovine jer sam otišla u prijevremenu mirovinu, ali bez obzira na penale, odlazak u prijevremenu mirovinu bila je najbolja odluka moga života. Dobro, bilo je to i drugih dobrih odluka, tijekom života donosimo i dobre odluke, ali kažem, to je bilo moje novo rođenje. Opet, ne moram naglašavati, od mirovine ne možemo pomoći ni sebi, ni obitelji, niti drugome, ali što me je motiviralo da idem dalje? Nažalost, često nas motivira ono što nam neko veliko nezadovoljstvo koje nas tjera prema naprijed. Meni to bio nedostatak novca za normalan život. Onda sam vidjela, dobro, motivira me i to što imam dobro mentalno stanje, koliko toliko, i stalno imam tu potrebu za daljnjim učenjem nečega novoga, nešto što ja volim, onoga što me zanima, o čemu bih mogla govoriti, pisati. Zapravo ja sam više pisac, tako da nemojte mi zamjeriti na mom govoru. Ja sam više ono pisani tip, što kažemo. Nekako da kroz taj način se izrazim, da pomognem drugome, a zašto ne? Zašto ne bi na koncu i naplatila svoje znanje? Jer i to se može. I onda dolazimo do ključne točke. Kako naplatiti to svoje znanje? Doista smo prikupili mnogo znanja tijekom života, pogotovo i vi koji sad stalno nešto, koliko možda čak i morate, uz posao dodatno se usavršavati, imate tog znanja. Eto, želim to i vas naučiti kako naplatiti svoje znanje. Jer mi se nalazimo u eri znanja. Kažemo, znanje nisu informacije. Informacija ima obilje, obilje informacija, i sad je znanje kako iz tog obilja informacija na učinkovit način odabrati, profiltrirati ono što nama treba. Svi imamo mnogo iskustva, mnogo znanja i mudrosti. Svi smo mi na neki način učitelji, možda čak evo, među vama ima i profesionalnih edukatora. Mi smo učitelji makar svojoj djeci, makar osobi s kojoj živimo, našem partneru, kao što je on naš učitelj. Znači, svaki čovjek je naš učitelj. Ako vidimo da netko postupa kako ne bi trebao, barem u odnosu na nas, to nam ne odgovara, pa vidimo da zapravo to onda znači, iz toga učimo kako se ne bi trebalo ponašati, kako se ne bi trebali mi ponašati. Ne da kritiziramo tog čovjeka, nego da učimo kroz to, gle, ipak to, kako to utječe na te ljude, a možda ja to tako radim i dobro bi bilo da takvu naviku ponašanja osvijestim i da to više ne primjenjujem, da ne povređujem, da ne činim ljude nesretnima svojim riječima ili postupcima. Svi mi smo ljudska bića, emotivna bića, ljudi smo, ali tako, nismo savršeni i na taj način trebamo gledati i na druge ljude oko nas. Evo, kad smo već kod tih ljudskih bića, mi smo zapravo, svi smo mislili da smo mi fizička bića, ljudi, fizička bića koja imamo duhovnu dimenziju. Međutim, mi smo duhovna bića koja su privremeno u tjelesnom. Naša duša želi iskusiti
zemaljsko. Došla je u ovu zemaljsku trodimenzionalnu dimenziju po iskustva. Ali o tom dušama i svemu tome, tom kozmosu i tim načelima, to imamo u drugim tečajima, pa nećemo sad puno o tome. Ovdje ćemo više ono praktično kako odabrati svoju dobru profesiju, novu profesiju ili jednostavno prijeći na novi posao. Ajde da se vratimo o tom praktičnome. E da vidimo što će ovaj tečaj. Ovaj tečaj će pomoći vama da pokrenete svoje unutrašnje moći, da se spojite s poljem ideja i energetskom frekvencijom gdje se nalaze odgovori. Ali kako da dođemo do odgovora ako ne znamo postaviti prava pitanja? Treba naučiti postavljati prava pitanja. Mi smo to kao djeca znali. Zašto, kada, kako, sve smo mi to znali pitati. Međutim su nam rekli, ba nemoj biti dosadna, daj šuti više, stalno ispituješ nešto, i mi smo ubrzo kao djeca zašutjeli. Znači, onda smo došli u školu gdje nam nastavnici postavljaju pitanja, a mi ne postavljamo pitanja, mi šutimo i trebamo to upijati. I na taj način smo zaboravili kako se postavljaju važna pitanja. I uvijek treba biti fokus na rješenje, a ne na problem. Pa jedno od pitanja jeste ne zašto toliko, ni zašto ovo, zašto ono, zašto meni, nego uvijek trebamo se pitati kako da ovu situaciju sagledam drugačije, kako da u ovoj situaciji pronađem nešto dobro, kako da napravim ovo, kako da dođem do onoga, i onda se na taj način kroz ta pitanja povezujete sa poljem ideja. Evo konkretno, kako da povećam svoje prihode, kako da pronađem idealni posao, kako da pronađem svoju svrhu. To su vam sve teška pitanja. Teška pitanja, mi znamo to postavljati, ta pitanja, ali se nekako plašimo kako bi mi sad postavili sami sebi pitanje kako da pronađem svoju svrhu, jer ćemo se prestrašiti, jer ćemo uvidjeti da mi zapravo se još nismo spojili sa svojom svrhom, barem mislimo da nismo. Ili kako da radim pametno, učinkovito, i da mi ostane više vremena, slobodnog vremena za obitelj, za ono što volim raditi, za mene, da se odmorim, za ono što me raduje. Ili kako da odem ranije u mirovinu? Evo, i to je jedno od važnih pitanja. Kako da odem ranije u mirovinu? Ne ono kad ću ja otići u mirovinu, to će biti tada i tada, pa ću se ja to izračunati i tada će tek početi moj život, tada ću to početi ono, tada ću početi ovo, tada neću raditi ništa. Idemo razmišljati na drugačiji način kako da odem ranije u mirovinu. Kad sam ja počela to razmišljati, onda su se počeli otvarati putevi kako da odem ranije u mirovinu, makar uz penale, ali uz jako dobru otpremninu, znači pravi trenutak. Ali kako da otići u mirovinu, ali već sada da osiguram dopunske, rastuće, stalne prihode? Jer mi smo sada u ovoj eri gdje se to može postići. Ne ono da radimo negdje fizički, može i psihički, da odlazimo na neko mjesto gdje moramo raditi za nekoga drugoga, nego postoji način kako da se osiguramo dopunske, rastuće prihode. Evo, u ovom tečaju samo nekoliko tema kao orijentir što će biti. Evo, kao prvo, otključavanje unutrašnjih moći. Snimka stanja, jako važno. Što to znači snimka stanja? Gdje trenutno jeste? Kako ćete znati što treba mijenjati ako ne osvijestite koja područja malo šepaju, što bi trebalo popraviti ili čak unaprijediti, zašto ne? Postoje stvari koje su dobre, ali uvijek imate resurse i moć da to još postavite na jedan viši, jedan plodonosni nivo. I kako na postojećem poslu pokrenuti vibracije, znači sad smo ipak na poslu, nećemo samo tako ostavljati radno mjesto ili tako, ali kako pokrenuti vibracije da dođemo do nečega boljega? Ili imate zadovoljavajuće prihode, ali negdje vam novac curi, željeli biste to nekako vidjeti što se to događa, zašto stalno nemate novaca ili se ne možete nekako taj novac ne zadržati, nego ne možete ga ni povećati, a kamoli ga zaustaviti da ne curi. Isto tako ćemo razgovarati o tome kako zatražiti povišicu, kako se ponašati na razgovoru za posao, kako pronaći novu profesiju, zašto ne,
Pa isto tako, rad na internetu, ovako samo ćemo dotaknuti, jer ipak ne možemo sve, to su široke teme. Što je to, na primjer, marketing privlačenja? Pa što je to pojam duhovna ekonomija? Pa što je to prodaja, neko novo gledište o prodaji, zašto se toliko ono, mrzimo prodaju? Pa što zapravo raditi preko interneta? To vidjeli ste i sami, toliko toga puno ima, pa kako to sve nekako to odabrati, na koji način to podesiti, kako se mi tu snaći, ući u to, opet da nije nešto opasno, da nije rizično, da ne izgubimo nešto sada što imamo neku poziciju, znači to su sve strahovi koji nas zaustavljaju da idemo dalje nešto pokušati, isprobati barem ili proučavati, da vidimo kako to funkcionira. Eto, za ovaj video uvodni bit će dovoljno i vidimo se u sljedećem videu. Drago mi je da ste ovdje, drago mi je da ćete dalje ovo pratiti i nadam se nešto od toga iskoristiti za sebe.